Dobar dan. Noć pred nama donosi padavine cijeloj zemlji, lokalno pljuskove praćene grmljavinom. U istočnoj i centralnoj Bosni sutra padavine od ranih jutarnjih sati. U početku će biti samo lokalno, zatim od drugog dijela dana bit će češće i intenzivnije. Grmljavinsko nevrijeme uz jak vjetar mogu očekivati stanovnici Srebrenice. Zbog približavanja tople vazdušne mase sa juga, temperature će biti u porastu. U Sembjeri i Posavini tmurno, oblačno i kišovito vrijeme. Padavine će na ovom području biti u vidu proljetnih pljuskova uz jak zapadni i jugozapadni vjetar. Temperature će se kretati u intervalu od 19 u Doboju do 22 u Brčkom i Bijeljini. Na zapadu i sjeverozapadu također nestabilno. Za razliku od drugih područja, ovom dijelu zemlje ne prijeti grmljavinsko nevrijeme. Očekivana količina padavina je do 10 mm. Moguće je na udar jak južni vjetar. Temperature do 19 u Banja Luci i Sanskom mostu. Kišovito vrijeme očekuje i stanovnike Hercegovine. Uz pojačan južni vjetar i buru mogući su jači naleti pljuskova. U Trebinju su u drugom dijelu dana mogući udari groma i grmljavina. Maksimalna dnevna bit će zabilježena u Mostaru 17. Naredna tri dana naše zapadne susjede također očekuje nestabilno vrijeme. Kratkotrajno razvjedravanje moguće je prvog dana vikenda u Zagrebu. U Srbiji nestabilno, kišovito i vjetrovito. Od nedjelje stiže drastičan porast temperatura do čak 26 stepeni. Od izdvojenih gradova regije najstabilnije vremenske prilike i dalje očekuju samo Beč. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program OBN televizije.